što svi znamo, počela su cijepljenja protiv korone diljem svijeta. Glavno pitanje koje se postavlja je kada ćemo se opet moći gurati na prepunim terasama i ispijati kave čitavo popodne i jutro. Kada možemo baciti naše FFP2 maske i kada će se opet sve vratiti u normalu? Ne bih htio sada pogađati datum jer odgovor na to pitanje ovisi o jako puno faktora. Jako puno ljudi mora biti cijepljeno da bi se svijet opet vratio u normalu. Pitanje je zapravo da li će uopće ikada opet biti isto kao što je prije pandemije bilo. Što vi mislite o tome? Napišite mi dole ispod videa vaš komentar. Skuhajte si kavicu ili čaj i uživajte u ostatku videa. Svi pričaju o tome kako će sve biti u redu kada steknemo imunitet krda. Znači to stanje bi se postiglo ako bi se 60 do 70% čovječanstva cijepilo. No međutim ta brojka je samo grubi broj. U realnom vremenu bi ta brojka mogla biti i nešto veća. Puno toga što mediji pišu i nije baš tako kako se na prvu čini. Odakle zapravo dolaze ti izračuni od 60 do 70% koji se povlače po medijima? To je zapravo jednostavan izračun koji se temelji na reprodukcijskom broju ili koeficijentu, a označavamo ga sa slovom R. Što je to zapravo? R zapravo označava na koliko ljudi jedna zaražena osoba prenese virus. Za COVID-2 taj broj se procjenjuje na 3,3 do 3,8, što znači jedna osoba u prosjeku zarazi još 3,3 do 3,8 osoba. Točnije, broj R bi bio jednak 3,3 do 3,8 i on vrijedi kada niko nije imun i kada se ne donose zaštitne mjere kao što su nošenje maske ili pranje ruku itd. Trenutno je stanje tako da sa svim mjerama koje poduzimamo uspijevamo tu R vrijednost držati oko 1. To bi znači onda bila efektivna reprodukcijska vrijednost koja vrijedi ako poduzimamo sve mjere zaštite. E sada, kakve veze ima R vrijednost sa našom željom za normalnim životom? Pod normalnim podrazumijevam da uklonimo sve mjere predostrožnosti i zaštite, bez da ugrožavamo druge ljude oko sebe. Znači da bude sve baš kao i prije pandemije. To bi bilo moguće samo ako je dovoljan udio stanovništva imun. I to toliko da i bez mjera zaštite vrijednost R padne ispod 1. E sad da objasnim zašto je to tako. Uzmimo u obzir da je R 0 u slučaju korone jednak broju 3. To znači da će jedna osoba zaraziti još 3, a od te 3 osobe će svaka zaraziti još 3 i tako u nedogled. Ako bi 2/3 stanovništva postalo imuno, onda bi se stvar dosta promijenila i jedna zaražena osoba bi zarazila jednu. Znači efektivni broj R bi tada bio jednak 1. Znači virus bi se i dalje širio, ali bi broj zaraženih znatno počeo opadati ili bi jako malo rastao. Ako bi toliko ljudi postalo imuno da bez zaštitnih mjera R padne ispod 1, to bi onda značilo da jedna osoba zarazi manje od jedne osobe. Pada broj zaraženih i tada bi jednog dana na vijestima trebalo biti glavna vijest kako je koronavirus izgubio ovaj rat. Znači naša formula za izračunavanje potrebnog imuniteta bi bila 1 minus 1 kroz R0. Ako bi za R0 uzeli da je vrijednost 3, dobili bi 2/3 ili 66,7%, znači odatle ovih 60 do 70% koji se vuku po medijima. Početkom pandemije se računalo da je R0 jednak 3, ali u međuvremenu su procjene malo veće. I to utječe i na imunitet stada. Jer ako uzmemo da je R0 jednak 3,8, onda dobijemo da je postotak potreban za imunitet 73,7%. Sigurno ste pročitali ili čuli u medijima da postoje razne mutacije koronavirusa. U svakom slučaju se zna da su puno zaraznije poput britanske verzije B117. Zamislimo sada da je R0 jednak 4,5. Tada bi imunitet stada trebao iznositi 77,8%. Da je R0 5, tada bi 80% ljudi moralo biti imuno. Što zaključujemo iz toga? Što je veći R0, to je veći udio stanovništva koji bi trebao biti imun da bi postigli imunitet stada. Ali ovi izračuni su zapravo pojednostavljeni izračuni, jer R je zapravo samo prosječna vrijednost. Ono što je sigurno puno vas nije čulo, u medijima kod korone imamo takozvanu disperziju.
Što znači disperzija? To bi u slučaju korone značilo da puno zaraženih ne zaraze nikoga i malo zaraženih zarazi jako puno drugih ljudi, ili takozvani super spreaderi. U prijevodi to su ljudi koji šire zarazu jako brzo. Znači ta vrijednost 3,3 do 3,8 je samo prosječna vrijednost. Pa tako je i imunitet krda isto tako prosječna vrijednost. Recimo da bi u prosjeku imunitet krda trebao biti oko 75%. Tako da može biti da u puno slučajeva već i 50% može biti dovoljno da se dostigne imunitet krda. Ali postoje i slučajevi gdje ljudi ne poštuju pravila, okupljaju se masovno, kao u početku na karnevalima u Njemačkoj, gdje su zapravo svi morali biti imuni da bi spriječili širenje zaraze. Imunitet krda po ovoj formuli je pojednostavljena verzija koja ne vrijedi paušalno. Priča ima svoj nastavak i nije gotovo skroz dok nije sve gotovo. Zamislimo idući scenarij da će se kroz 2021. godinu 30 do 50% ljudi cijepiti. Uz naše mjere zaštite kao što su držanje razmaka, nošenje maski i redovno testiranje itd., moguće je da će broj zaraženih padati. Smrtnost isto tako. Ali faktor R neka se drži stabilno ispod 1, znači to će izgledati kao da zapravo pandemija prolazi i dolazi napokon kraj korone. Bacamo maske, ne držimo se više mjera zaštite, hvalimo se kako smo pobijedili koronu. No zapravo bi se mogli iznenaditi, jer dokle god ne dostignemo imunitet krda, efektivna vrijednost R je takva zahvaljujući trenutnom imunitetu i mjerama zaštite kojih se pridržavamo. Ako se tih mjera odreknemo, faktor R će opet rasti i imamo sljedeći val korone pred vratima. U takvom scenariju gdje je puno ljudi cijepljeno, ali ne i dovoljno ljudi, moglo bi doći do zasićenja kod cijepljenja. Jer što više ljudi se cijepi, to će postupno život postajati normalniji. Jer kada se opet otvore kafići i stanje polako normalizira, bolnice više nisu pretrpane, moglo bi doći do stanja u kojem ljudi misle da nije potrebno da se cijepe. Takvo razmišljanje kao i odricanje od zaštitnih mjera odjednom bi bio krivi potez. Tako da bi preporučio da izbacivanje tih mjera prijevremeno izbacite iz glave. Zapravo bi cijepljenje u početku moglo vrlo malo toga promijeniti. Ljudi su više u stanju razmišljanja kako će cijepljenje nekim čudom pobijediti koronu, ali to nije tako. Jer cjepivo će u početku dobiti samo rizične skupine ljudi. Što to za nas znači? To znači da će cijepljenje biti ljudi starije dobi, ljudi koji su bolesni i zdravstveni djelatnici koji su naravno na prvoj crti bojišnice kada je riječ o ratu sa koronavirusom. Kada se te skupine cijepe, možemo reći da smo tada napravili dobar dio posla jer će pasti broj smrtnih slučajeva i teško oboljelih. Bolnice će biti rasterećene, ali isto tako moramo reći da ljudi koji spadaju u te rizične skupine i nisu baš ljudi koji su širili virus najviše. Tako da se za ostatak ljudi koji ne spadaju u rizične skupine i nakon što cijepljenje počne, neće puno toga promijeniti. Što želim zapravo reći? Dok ne postignemo imunitet krda, neće se puno toga promijeniti čak i ako je cijepljenje počelo. Što zapravo znamo o cjepivima? Znamo da cijepljenje sprečava da postanemo bolesni, ali još uvijek ne znamo da li se i nakon cijepljenja možemo zaraziti bez da imamo simptome. I na taj način širimo virus dalje bez da smo uopće svjesni toga. To naravno nije dobro i to se još mora istražiti. Imunitet znači da se ne možemo razboljeti više, ali još nije jasno da li možemo virus širiti dalje. Znači naša formula za imunitet krda 1-1/R0 vrijedi samo ako je imunitet dovoljno istražen da se postigne stanje u kojemu znamo da se ne možemo razboliti i da ne možemo širiti virus dalje. U našem slučaju to nije sigurno i to bi za nas sve značilo da bi i kvota cijepljenih morala biti puno veća da bi dostigli imunitet krda. Sada će neki od vas reći što kada bi nastavili sa cijepljenjem i korištenjem svih zaštitnih mjera i na taj način snizimo kvotu zaraženih na minimum minimuma. Na taj način bi mogli pobijediti koronavirus, zar ne? Odgovor je nažalost ne, a evo i zašto. Znači jedan od razloga je naša planeta je jako velika i virus se proširio u sve krajeve naše planete. Uz to već postoje slučajevi u kojima su ljudi koji su preboljeli koronavirus u roku godinu dana opet oboljeli. Istina, simptomi su u tim slučajevima bili slabiji i bolest je trajala kraće.
Ali to isto razmišljanje stoji i za ljude koji su se cijepili. Vjeruje se da cjepivo koje je trenutno u opticaju ne jamči imunitet do kraja vašeg života. Problem je kod novog koronavirusa što vi u puno slučajeva niste ni svjesni da nosite virus sa sobom. I na taj način širite virus dalje. Puno lakše bi bilo staviti virus pod kontrolu kada bi se simptomi kod zaraženih odmah vidjeli. Pacijenta bi tada odmah izolirali i na taj način spriječili daljnje širenje. Baš iz tog razloga ćete u medijima i na televiziji čitati i čuti kako znanstvenici i liječnici često govore o tome da bi na 4 do 6 tjedana trebalo sve zatvoriti i da bi se broj infekcija smanjio na minimum. Jer nakon toga bi se stanje koliko toliko normaliziralo sve dok ciklus cijepljenja ne prođe. Trenutno su u svijetu u mnogim zemljama javni protesti protiv zatvaranja, što je donekle razumljivo, ali isto tako ne treba zanemariti drugu stranu priče. Ljudi su na rubu egzistencije, to je istina, i ne može se od toga pobjeći, no pitao bi iste te ljude da mogu birati zdravlje ili novac, što bi odabrali. Ako novi soj virusa ne budemo mogli kontrolirati, to će za nas značiti samo jedno. Ili ćemo se cijepiti redovito, ili ćemo se prije ili kasnije zaraziti koronavirusom. Uzmimo sada to sve i zamislimo sljedeći scenarij. Uzmimo na primjer u obzir da su sve rizične skupine cijepljene. Da li je to točka u kojoj možemo reći da se možemo odreći svih zaštitnih mjera? Je li rizik od smrtnih slučajeva kod skupine koja ne spada u rizičnu skupinu je jako mali? Ne, to bi opet bio krivi potez. Jer iako bi imali skupinu koja je manje rizična i recimo otpornija na virus, virus bi se tada mogao opet širiti velikom brzinom i opet bi mogao napuniti bolnice i nastao bi kaos kao što je i bio. Jedina razlika bi bila što bi sada pacijenti bili mlađe životne dobi. Sada će mnogi reći ako virus ne možemo pobijediti skroz, da li to znači da nikada više neće biti kao prije? Da, točno, postoji mogućnost da stvari zaista neće nikad više biti kao što su nekada bile. No ako malo razmislite, cijela ta situacija i nije tako loša kao što izgleda na prvu. Znači, iako nas cijepljenje neće 100% zaštititi od ponovljene zaraze, ta ponovljena zaraza bi mogla biti dosta oslabljena i trebala bi biti u obliku recimo blaže prehlade. Znači, ako se svi cijepimo i nakon pandemije imamo samo blaže simptome, imat ćemo sljedeću situaciju. Kako će nas većina biti cijepljena, nove zaraze ćemo imati kod male djece recimo u dječjim vrtićima i školama. No kod njih će simptomi biti blagi. Ista ta djeca će dok narastu postati toliko imuni na virus da će iako se ponovo zaraze, to biti u vidu blaže prehlade. Ako se slučajno pokaže da je korona opasnija za djecu mlađeg uzrasta, onda će se vjerojatno uvesti obavezno cijepljenje kao što je to slučaj sa mnogim drugim bolestima. Naravno, nisu rizične skupine samo stariji ljudi, imamo to i ljude koji su recimo već oboljeli od raznih bolesti dišnih sustava i za koje je korona jako opasna i često može završiti smrtnim slučajem u slučaju zaraze. No baš zato je bitno da se oko tih ljudi što više ljudi cijepi i stvori imunitet krda. To je zapravo isto kao i kod svih ostalih zaraznih bolesti. Što onda zapravo za nas znači živjeti sa koronom? Znači, ako budemo morali nastaviti živjeti sa koronavirusom, a kako stvari stoje morat ćemo, ukoliko se nešto drastično ne promijeni, ako postignemo imunitet krda, to će koliko toliko normalizirati život, ali to još uvijek ne znači da je taj virus za sve bezopasan. Ta strategija života sa koronavirusom je iz mog pogleda samo pogled na krajnju točku, znači na točku kako to sve treba da završi. A pitanje je kako da dođemo do te završne točke. Sa koliko pokopanih, sa koliko ekonomske štete, koliko osiromašenih, koliko ljudi koji su ostali bez posla, bez svega, bez svojih bližnjih. Koliko utjecaja na psihu svih nas korona ima na kraju. Svi ti faktori će biti svedeni na minimum ako dovedemo virus koliko toliko pod kontrolu. To bi značilo da ćemo se morati odreći puno toga i morat ćemo se pridržavati zaštitnih mjera dok ne dođemo do te točke. U povijesti ni jedan virus nije uzrokovao pandemiju ovakvih razmjera, a da je postojalo cjepivo. Zahvaljujući cjepivu možemo se nekako usprostaviti virusu. Zahvalimo ovim putem znanstvenicima koji rade na razvoju novih cjepiva da bi nam se život vratio u normalu. Svima kojima se video svidio, podijelite ga sa prijateljima, ostavite like i komentar i napišite vaše mišljenje o tome kada ćemo opet moći normalno živjeti. Koje je vaše mišljenje? Ostanite mi zdravi i pozdravlja vas vaš Auslander.